Dobar dan, odnosno i laganu dobru večer vam želim. Zahvaljujem svima koji ste ovdje prisutni na ovoj tribini, drugu po redu od ciklusa 3 tribine pod naslovom Mi pamtimo, vi zaboravljate. S obzirom evo da smo sa 5 minuta malo zakašnjenja krenuli, krenut ćemo odmah po našem programu jer je dosta napet. Pa evo, ja vas sada molim da se ustanemo i da naš zbor našu hrvatsku himnu otpjeva. Lijepa naša domovino, o junača zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vas sretna bila, mila sina slavna, mila sina ti jedina, mila kuda sina mravna, mila kuda svih planina, teci slavo Dravo teci, niti Dunav silu glumi, sinje more svetu reci, da svoj narod Hrvat ljubi. Dok munjine sunce grije, dok mu vraže bura bije, dok mu mrtve groba brije, dok mu živo srce Zahvala pjevačkom društvu Novi Zagreb. Sada ćemo minutom šutnje odati počast svima onima koji su poginuli u Domovinskom ratu. Slava im. Slava im. Prvi današnji govornik bit će dr. Tomislav Sunjić, s obzirom da je i glavna tema ove druge tribine dignitet, dostojanstvo, ugled, čast, pa par riječi o profesoru dr. Tomislavu Sunjiću, magistrirao političke znanosti 85. Doktorirao u Santa Barbari 1988. godine do 1993. radi kao profesor političkih znanosti u Americi. Podučavao je na Kalifornijskom državnom sveučilištu Kalifornija, Juanita College u Pensilvaniji. Autor je više knjiga na engleskom i francuskom jeziku, kao i brojnih eseja na hrvatskom, njemačkom, francuskom i engleskom jeziku iz područja politologije, filozofije, književnosti i jezikoslovlja. Radio je u hrvatskim poslanstvima u Kopenhagenu, Londonu, Briselu i Alžiru. Riječ predajem doktoru Tomislavu Sunjiću. Hvala lijepa. Dobro večer, dame i gospodo. Prvo da se zahvalim gospodinu Gordanu Masnjaku. On je vrlo jedna profesionalna osoba, ne samo što je dobar Hrvat, nego je također i točan i korektan, a to je nekad itekako važno. I htio bih mu se još jedanput zahvaliti na pozivu i svima vama na vašoj nazočnosti. S obzirom na temu koja je jako opširna i jako zahtjevna, ja ću nastojati biti čim kraći i tu ću podvući
samo neke najvažnije točke i neke crte koje smatram su za nas prilično interesantne. Ja također moram priznat, znam da nam pomalo to ide na živce, to stalno lamentiranje i o Bleiburgu i o žrtvama i već onako je život težak, pa onda još kad moramo dodatno slušati razne analitičare i u novinama i da ne kažem na televiziji sa svojim komentarima, stvarno nekad čovjek se pita a ima li nešto bolje za govoriti, imali neku drugu temu da malo promijenimo. Evo ja obećam da neću biti previše pesimista, nego ću neke stvari nastojati staviti u jedan politički i sociološki kontekst, ali bez nekih teških riječi i prekompliciranih riječi. Budući da mi je struka isto i jezikoslovlje, ja uvijek izbjegavam strane riječi gdje god mogu i volim koristiti hrvatske riječi, tako da umjesto riječi dignitet koja se na neki način danas ustaljila i kod naših političara i kod naših ljudi iz medija, imamo lijepu riječ, a to je dostojanstvo. Što fali riječi dostojanstvo, tako da možemo i to koristiti. Premda napominjem, dignitet se veoma puno koristi danas, pogotovo i u pravnim razmatranjima, kad je riječ o ljudskim pravima, govorimo o stranim zemljama, prvenstveno u Americi, u Francuskoj, gdje se ta riječ koristi. Što se pak tiče žrtvoslovlja, tu je jedna lijepa hrvatska riječ, premda za tu riječ imamo i možemo koristiti riječ viktimologija, ali kao što sam rekao, ja više volim koristiti hrvatske riječi. Viktimologija, viktimološko, Njemci imaju nešto drugu riječ, premda riječ viktimologija ima malo i pejorativno i pomalo ironično značenje, zavisno od konteksta. I zato ću koristiti riječ žrtvoslovlje. Zašto je bitno žrtvoslovlje danas staviti u jedan kontekst? Upravo je stoga, dame i gospodo, jer je žrtvoslovlje na neki način postala vrsta identiteta. I to brojnih identiteta, brojnih naroda, čak negativnih identiteta. Ono se može logično promatrati i razmatrati sa sociološke i sa pravne perspektive. Svaki narod danas, bez obzira su to Hrvati, Srbi, Armenci, Židovi, Kambodžanci, Indijanci, Amerikanci, uzmite bilo koji narod na svijetu, svak voli isticati svoje žrtvoslovlje, tako da se čovjek nekad može, ako mi dozvolite, može se pitati da li je nama danas stalo da skupljamo i da brojimo naše mrtvace ili da brojimo naše žive ljude. Tu bi čovjek mogao i sa jedne psihološke perspektive isto razmatrati stvari. Uzmite recimo primjer židovskog žrtvoslovlja, konkretno tu imamo komemoracije na Holokaust. I to je jedan vrlo interesantan fenomen, konkretno u zemljama Europske unije, svugdje, osim u Americi, a čak i u Australiji, u Kanadi, postoje izuzetno strogi zakoni u kaznenom zakonu protiv negiranja i protiv relativiziranja Holokausta. Tako da recimo cifra koja stoji za Holokaust, za židovski Holokaust, ona jednostavno kao takva mora se gledati kao svetinja i nju recimo bilo koji novinar ili književnik ili revizionist ili povjesničar, ne kažem, ako kritički ide o njoj razmatrati, može imati neugodnosti. To je jedan interesantan fenomen, sad ne bi u to ulazio o pravima govora, slobodi govora i tako dalje, ima tu dosta kontroverze, ali to bi nam doslovce trebao cijeli jedan semestar da samo o tome govorimo. Međutim, interesantna je stvar, to se ne tiče drugih naroda i tuđih možda žrtvoslovlja. Evo daću vam još jedan raniji povijesni primjer. Prije 2-3 godine francuska vlada, točno prije 3 godine, odnosno francuski nacionalna skupština ili parlament, možemo reći nacionalna skupština, donijela je prijedlog, ne zakona, prijedlog zakona o armenskom holokaustu, odnosno o genocidu nad Armencima i predviđeno je također da se kažnjava svako umanjivanje, svako relativiziranje armenskog holokausta, odnosno tragedije koja se desila armenskom narodu u Turskoj, tamo i do srednje Turske i istočnoj Turskoj, tijekom Prvog svjetskog rata, odnosno neposredno nakon Drugog svjetskog rata. I što mislite što se desilo, odnosno što se dogodilo, da se hrvatski izrazim? Naše novine nisu o tome puno govorile, premda je to bila glavna vijest i glavna tema u Francuskoj točno prije 2 godine. Turska se zaprijetila prekidom diplomatskih odnosa sa Francuskom.
Turska nije mali narod, Turska danas ima oko 70 milijuna ljudi, jedna vrlo dinamična zemlja. Oni su rekli nikako to ne dolazi u obzir, mi nismo počinili nikakav genocid, nikakav holokaust nad Armencima. Bilo je žrtva, ali, da malo skratimo, neću davati svoje vlastno mijenje, oni su na neki način to stavili u kontekst. I logično, Francuski vrhovni sud morao je poništiti prijedlog zakona francuskog parlamenta o armenskom holokaustu. Što se tiče samo Armenaca, ja bi to sam zaboravio reći, Armenci su i kao lobby, i kao jedna politička skupina prilično jaki u Francuskoj, ponavljam, to su Francuzi, ali armenskog podrijetla, koji tamo već žive više od 100 godina i tako dalje. Znači, to vam opet govori o tome kako je konačno i sama povijesna istina relativna, kako istina isto je povijesna, puno od toga ovisi o trenutku i o povjesničaru koji će tu istinu prenositi. Konkretno i dan danas bilo da je riječ o ukrajinskom genocidu, odnosno ukrajinskom holokaustu, premda ta riječ možda nije baš prikladna za to, ili o ukrajinskoj viktimologiji, i holodromu, kako se to zove, ili o ovoga, progonima Njemaca, i nakon Drugog svjetskog rata i njihovom nestanku, recimo Njemaca iz Volge, Njemaca iz istočne Prusije, par milijuna ljudi, da ne kažem, sve skupo oko 2,5 milijuna njemačkih civila je stradalo neposredno nakon Drugog svjetskog rata u istočnoj Europi, odnosno u srednjoj Europi, kad su morali bježati pred Sovjetima, odnosno kad su ih Sovjeti i njihovi sateliti u istočnoj Europi izbacili van. Znači, u tim stvarima se najnormalnije može debatirati, može se relativizirati bez ikakvih pravnih konsekvenca i bez ikakvih pravnih posljedica. Možda je Amerika jedan specijalan fenomen, oni imaju prvi amandman, što je njima svetinja još do dan danas, gdje doslovce se u Americi dozvoljava, čak i javno, da nastupite i da direktno i nječete bilo čiji holokaust ili da uveličavate ili kako god želi. Takva nije stvar, kao što sam na samom početku spomenuo, u Europi, gdje postoje vrlo jaki, čak i drakonski zakoni protiv negiranja židovskog holokausta, konkretno u Njemačkoj do 4 godine zatvora. Ako recimo idete smanjivati cifru od stradalih Židova ne samo u Auschwitzu, nego u drugim logorima. To postoji povijesni razlozi, pravni razlozi, u Francuskoj isto su zakoni vrlo postroženi, 90. godine u Belgiji isto tako, Kanada isto ima jako drakonske zakone, Australija je nešto tu popustila. Sad ne bi htio ulaziti u te historijske polemike, jer to nije sad ovdje naša tema, ja bih odmah htio napraviti jedan zaokret i spustiti se na naš teren. Što je vrlo interesantno, kod nas se, moramo reći, bez obzira ko je na vlasti, u to ne bih htio ulaziti u dnevnu politiku, ali mi o toj temi žrtvoslovlja, hrvatskog žrtvoslovlja ili srpskog žrtvoslovlja još možemo otvoreno govoriti. I logično, protivnici, ili da tako kažem, skeptici naspram hrvatskog žrtvoslovlja, oni će logično ili umanjivati ili relativizirati tragediju na Bleiburgu, i ne samo Bleiburgu kao jednoj lokaciji, nego cijelom križnom putu od Kočevskog roga pa do Kumanova, sve do juga, da počnemo sa slovom K, ili od Karlovca do nekog drugog mjesta, do K, dole u ovome do rudnika Bor, o tome bi mogli do sutra špekulirati, međutim činjenica mi o tome otvoreno govorimo i nabacujemo se s brojkama. Međutim, vrlo je zanimljivo i to mi je moja prvi zaključak koji bih htio staviti, da se mi i dalje igramo s ciframa, prije da mi nemamo još egzaktne cifre, niti jedne, niti druga strana. Međutim, ono što imamo, i to mi je svakako i prva moja stvar koju bih htio naglasiti, imamo empirijske podatke, imamo forenzične podatke o hrvatskoj viktimologiji, da se drugčije izrazim, o stradavanjima Hrvata od 44. odnosno od 45. godine do 50. Konačno znamo i masu tih jama koja su locirana ne samo u Sloveniji, nego i u Hrvatskoj. Ono, znači, što nas zanima je prvenstveno ta bitka tih žrtvoslovlja. Ja uvijek nastojim dokučiti u svom fahu, a pretpostavljam i moje kolege kao vojni stručnjaci, da isto svoje vremenu njihovi stariji kolege, da su razmišljali što je prolazilo kroz glavu njihovih protivnika s druge strane fronta, odnosno i srpskih paravojnih
trupa, odnosno i Jugoslavenske narodne armije. Kako su ti ljudi opravdavali svoje zločine 91., 92., 93., ne samo u Vukovaru i Škabrnji, nego i oko. Odnosno, što je tim ljudima davalo motive da se tako ponašaju? Ili da se izrazi malo direktnije, što je ljudima na suprotnoj strani davalo motiv da legitimiraju svoje iracionalne ili divljačke pohode protiv hrvatskog življa, koji nisu bili, da se razumemo, vojnici, nego su bili civili. Ja bih u svakom slučaju htio navesti, to mi je jedna od bitnih stvari, da osnovni krivac, to je moja prva teza i konačno prvi zaključak, osnovni krivac za takvo ponašanje iz srpskog stanovništva u takozvanoj krajini, odnosno Baniji i Kordunu, a i konačno i Jugoslavenske narodne armije, ne snose nacionalisti, takozvani nacionalisti, nego da treba osnovne uzroke tog sukoba tražiti u bivšoj Jugoslaviji. Odnosno, konkretno, ako možemo sad već naći ko je bio pravi krivac, ne možemo ih imenima i spominjati, ja bih se usudio reći da su osnovni krivci za događaje ne samo u Škabrnji, Vukovanju i cijelo to hrvatsko žrtvoslovlje, govorim sada o periodu od 90. do 95. Poslije ćemo se opet vratiti malo na Bleiburg. Da osnovni krivci za to su jugoslavenski historiografi, jugoslavenski akademici, jugoslavenski novinari, koji jednostavno su, ako smijem reći, mitologizirali antifašističko žrtvoslovlje, antifašističku historiografiju, koje su praktički i koji su iz partizanštine i tog komunističkog takozvanog narodnog pokreta stvorili jedan mit, i konačno i samih lokacija kao Jasenovac i ostalo, tako da je kasnije, 45 godina kasnije, kad je došlo do pobune Srba, i ne samo Srba, nego i napada Jugoslavenske narodne armije, pretpostavljam, ajde na minutu čisto metaforički da se postavimo što je prolazilo kroz glavu jednog srpskog budućeg paravojnog nasilnika, recimo tako. Oni misle, došli su Ustaši na vlast, poubijali su 700.000 Srbijanaca u Jasenovcu, oko Siska, mi se moramo boriti protiv te fašističke hrvatske nemani. Ja sad nastavim samo njihovim načinom razmišljati. I mi se zbog toga tim Ustašama i u Zagrebu i ovdje i njihovim plaćenicima moramo suprotstaviti. Konačno imamo masu tonskih zapisnika, pretpostavljam moje kolege koje se možda malo više s time bave, znaju vrlo dobro šta su govorili konačno i službene vijesti, ne samo iz takozvane krajine, nego i iz Srpske, iz Republike, odnosno iz bivše Jugoslavije, iz krnje Jugoslavije pod Miloševićem. Ako su malo pratili srpski tisak, a trebalo ga je pratiti, onda su možda uspjeli uočiti kako se opravdava, odnosno, teško mi reći riječ opravdavao, kako se na neki način uopće prešućivao taj zločin nedavni koji je učinjen naspram Hrvata i hrvatskih vojnika od 90. do 95. godine. Znači, još jedan put ponavljam, ja glavne uzroke vidim u jugoslavenskim historičarima, jugoslavenskim intelektualcima, možemo reći kvazi intelektualci, ali to je moj vrijednostni sud, to neću davati sad mijenjati mišljenje o tome, međutim, u svakom slučaju, kad me neko pita, ako kaže joj, sad su opet nacionalisti na vlasti, nacionalisti ovo, nacionalisti ono, moje pitanje, a što ste drugovi radili od 45. do 50. godine, zašto niste uspjeli te nacionalističke takozvane mitove ublažiti, zašto niste sa istinom izišli van, a znali su istinu, a ako nisu znali, morali su znati. I konkretno, ja ne mogu sad ulaziti u neke teške polemike glede ilustracije, međutim činjenica, te ljude, vidite ih, promatrate ih, još su danas, ako već oni nisu živi, u svakom slučaju dobro žive, bilo da je to na Prisavlju, bilo je to na Filozofskom fakultetu, na Politološkom fakultetu, cijela javnost jugoslavenska je na neki način živjela na toj sotonizaciji, demoniziranju, kako već, hrvatskog pitanja i općenito na uzdizanju i preuveličavanju zločina, bilo da su to takozvani ili realni zločini koji su počinili Ustaši ili ustaške vlasti od 1941. do 1945. godine. I odmah ovdje bi svakako podvukao drugu točku, tako da vas puno ne gnjavim, a to je da
Često se govori o 70.000, odnosno 700.000 ubijenih komunista, Srba, Židova, šta znam, u Jasenovcu. I sad je brojka pala na 70.000. I sad logično neko mi može kazati, nećemo se igrati s matematikom, nećemo se sad tu nabacivati, svaki ljudski život je vrijedan. Apsolutno, ja se s tim slažem, ja sam prvi za to, da treba odati počast svakome, bez obzira je to Srbin ili je to Cigan ili je to neke druge nacionalnosti, to nije bitno. Međutim, ipak je velika stvar ako kažete da je tamo 60.000 ljudi ubijeno i likvidirano ili da je likvidirano 600.000. Razlika je u 550.000, dame i gospodo. Znači, ipak brojka je itekako bitna. A da ne kažem, ja neću sad u to ulaziti, vjerojatno brojka je još niža. I mislim, ja mogu sad svoj privatni dati komentar o žrtvoslovlju srpskom ili tuđem, nehrvatskom žrtvoslovlju u Jasenovcu, neću sad u to ulaziti, ima tu brojnih knjiga, imat ću sad nedavno i sa doktorom Horvatom i sa Socem, imat ćemo jednu recenziju jednu knjigu, jednu kolege baš o tome, 22. ovog mjeseca, Mladena Ivezića on je napisao knjigu, dosta dobro dokumentiran. Međutim, zašto je to bitna tema? Jer zbog toga nama se tu indirektno stavlja jedna kolektivna krivnja, što nije točno. I logično, ja mogu tu sad predložiti jednu stvar koju nije teško, bez obzira na moju struku koja je isto i povjesnička i politološka, ja osobno imam više povjerenja u forenzičare i biologe nego u povjesničari koji su, hoćeš, nećeš, uvijek su skloni preuveličavanju ili umanjivanju svojih žrtava ili tuđih žrtava, sve zavisno. Ja ne znam koliko bi to možda par milijuna dolara koštalo, mi imamo konačno sposobne forenzičare i tu bi se cijeli taj, bilo da je to mit, bilo da je to istina, o Jasenovcu itekako brzo mogla ustanoviti. Da li tamo 7.000 ljudi, bio 700 ili 7 milijuna ili 700 milijuna, ja to ne znam. Međutim, vidjeli smo sami nedavno da se oko toga medijski stvara doslovce jedan veliki mit, s time sada bi i tu ću stati sad gleda ovog detalja. Često se zaboravlja konkretno u našoj sada kolektivnoj memoriji, sadašnjoj, bez obzira da je neko lijevi ili desni među nama, uzimamo Mladića, Karadžića, Šljivančanina, Martića i šta ja znam kao simbol negativaca. I ja se s ovom slučaju tu slažem s vama i tu se slažemo da su nam ti ljudi, odnosno njihove postrojbe napravile puno zla. Međutim, neki od vas i moji kolege koji su bili na terenu, a pretpostavljam i gospodična i gospodin će se s tim složiti, ti isti ljudi imali su prije svojih šubara, imali su crvene zvijezde. Znači, opet se to nadovezuje na ovu tezu koju sam ja rekao prije, da treba tražiti uzrok ovog rata prvenstveno u toj lošoj konstrukciji jugoslavenstva i Jugoslavije i u jednoj hagiografiji koja se nametala bilo putem filozofskog fakulteta, bilo putem društvenih znanosti i u Zagrebu i svugdje i koja je dovela do jednog tog mazohizma i kod Hrvata da sami sebe moramo mrziti sa nekom stigmom jako loših fašista, ustaša i tako dalje. I sad srećom što su se te stvari radikalno izmijenile, jer mi ne možemo više njekati ili htjeti njekati ili umalovažavati 600 do 800 grobova koje činim, to postoje tamo, to su logistički, odnosno empirijski potvrđeno, da od tih 800 grobova, da li je 750, 800, neću sad to ulaziti, da masovne te grobnice, da u njima leže Hrvati, koje su iskopane u zadnjih 20, odnosno na neki način otkrivene, premda taj riječ možda nije baš odgovarajuća, koja znalo se i prije gdje su ti grobovi, ali se o tome šutilo. Zašto sam spomenuo Mladića, Karadžića, Šljivančanina, Martića i tako dalje? I tu se možda čak neko s menom neće složiti, ali nastojim na neki način te stvari uzročno-posljedično povezati. I Martić, i Mladić, i Karadžić, i svi ti ljudi koji su nama u lošoj memoriji ostali, a da ne kažem ljudima koji su direktno to osjetili u svojim selima, a gledajte, tu ne treba biti veliki filozof i puno politizirati. Ti ljudi su bili direktni nastavci na koga? Direktni učenici koga? A gledajte, partizana i komunista koji su to 44. tamo na jesen radili i u Vukovaru, i u Osijeku, i da ne kažem i u Beogradu, Zemunu. Znači, oni su isto imali politiku, odnosno isto tu stratešku jednu, kako bi rekao, strategiju koju su oni od svojih učitelja partizanskih, nazovimo ih pravim riječima, Tito ista učili. Mi praktički imamo puno veće masakre
nego što je bila Škabrnja i Vukovara, koje su partizani činili nakon proboja takozvanog tog Srijemskog fronta. Prije toga u Zemunu su potukli puno i Beograđana i Volksdeutschera i tako dalje. I onda logično u travnju, 1945. godine, kad su došli u Vukovar, Vukovar, čini mi se isto travanj 1945. godine, tamo oko 200-300 Njemaca su likvidirali. I sad da ne idemo u brojke, jer to nije svrha toga. Međutim, ponavljam još jedanput, dame i gospodo, ni Martić, niti svi ti ljudi koji su nama u lošem sjećanju, o kojima se dosta i debatira, čak i na službenoj liniji, malo je meni tu komično, ne osobno, jer gledam uvijek uzročno posljedičnu vezu. Njihovi praoci, partizani, napravili su 10 puta veće zločine. Ja tu neću reći svi partizani, bilo je i partizana koji su odbili sudjelovati u tim masovnim egzekucijama. Tu možda gdje se vi isto nećete složiti, često se zaboravlja tu jedna, kao da postoji jedna breša, kao da postoji jedna luknja, ako se smijem tako izraziti, u našem pisanju povijesti, konkretno glede naše viktimologije, hrvatskog tog stradavanja od 45. pa do 95. recimo, punih 60 godina. Ja mislim da se često zaboravlja uloga Hrvata u likvidacijama Hrvata i uloga Hrvata, da, i prvenstveno govorim i o Hrvatima komunistima, ne mislim tu na Hrvate nacionalno svjesni, nego komunistima. Ja ne bih sad tu išao razmišljati što se desilo Hebranu, koji je bio veliki čovjek na svoj način, i konačno je sin koga osobno poznam. Međutim, činjenica je isto tako da je njegov tata, kojeg je Tito likvidirao, vrlo dobro znao u Beogradu 1945. Budimo objektivni. I 1945. prije nego što su ga likvidirali, i 1944. što se tamo zbiva. U 11. mjesecu 1944. godine bili su veliki progoni, partizanski progoni, ne samo Njemaca, nego i srpske građanske klase. To vam puno Srba u emigraciji, čak i vrlo obrazovanih i akademika, vrlo to dobro zna. I mene nekad, mogu reći usput, i mene nekad pitaju o tomu što je onaj Hebrang tamo radio, pa on je nas tukao i ubio. Tako da sve te stvari moramo uvijek metnuti u neku povijesnu perspektivu. Ja nemam podatke za to, možda neko ima, ali u svakom slučaju ja se neću složiti sa ljudima koji isključivo govore i vječito sotoniziraju Srbe i vječito sotoniziraju, odnosno vječito ističu četničko pitanje u likvidacijama Hrvata, čak kad je riječ o Drugom svjetskom ratu i u poraću. Međutim, da se razumijemo, dame i gospodo, barem vi koji ste možda prošli kroz zatvorske dane, kao što u mojoj familiji i tako dalje, puno hrvatskih komunista i njihovih udbaša i špicla, da ih malo ovako pospod nazovem, puno su oni štete napravili Hrvatima i nemamo zaboraviti, počeo od Krapine nadalje i tako dalje, tu bi se moglo još svašta naći. Evo, to sam svakako htio naglasiti i sada logično dolazim do zaključka, neću vas puno s time gnjaviti, kao što sam rekao, ja bih itekako htio da više idemo zbrajati naše živuće ljude nego naše mrtvace. I bilo mi itekako drago da koliko god idemo na Bleiburg i koliko god se klanjamo našim žrtvama, da nešto isto probamo učiniti glede našeg boljitka, glede našeg nataliteta, ako mogu tako reći. Ono što bi ja mogao reći, da sam već razgovarao sam s gospodinom Šeparovićem, dobro je malo u godinama i tako dalje, ali učinio jedan veliki posao, to se ne može otjekati. Meni bi osobno bilo drago, ja sam već sa Srbima nekima razgovarao, da se napravi jedan kongres, jedna konferencija ili ne znam kako bi to ljepše nazvao, jedan skup koji bi dobio internacionalnu težinu, međunarodnu težinu, ali na kojem ne bi samo sudjelovali dvorski povjesničari, odnosno režimski povjesničari, nazovimo ih dvorski hagiografi, jer takvih imamo svugdje. Imate u Americi hagiografe koji pišu kako američkoj vladi odgovara, imate hagiografije i danas, znate sami ko defilira na HRT-u svaki dan i ko daje svoje komentare, neću ih spominjati, nego također na tom mogućem kongresu da sudjeluju čak i pročetnički historiografi, od kojih ja čak neke i znam, i proustaški hagiografiji iz emigracije, da stvarno to bude jedan skup ljudi gdje će se otvoreno govoriti tehnički, empirijski o detaljima o hrvatskom žrtvoslovlju i o srpskom žrtvoslovlju. Jer recimo jednu stvar, s time bih završio, ono što mene jako brine, a moralo bi sve nas brinuti, usprkos rata, usprkos silnog stradavanja,
ako čitate malo srpske novine, bez obzira su one ugledne ili manje ugledne ili portale, situacija se nimalo nije izmijenila. I dalje oni mitologiziraju svoje žrtve iz Jasenovca, uveličavaju ih na kvadrat, na kote, šta ja znam. I dalje postoji ta jedna izvjesna, samo mazohistička, mesijanska slika, čak i kod obrazovanih Srba. I bojim se da čak i ova vlada, usprkos tih svojih susreta bilateralnih sa Srbima, ništa nije napravljeno na najvažnijim stvarima, a upravo najvažnijim stvarima koje su dovele do ovog rata, a koje vjerojatno nije isključeno možda do novih sukoba dovedu, upravo bi trebali otvoreno o tim stvarima govoriti. Ponavljam, odgovor je u forenzičarima, biolozima, genetičarima, da se konačno njihove velikosrpske mitologije, ne samo velikosrpske, nego i jugoslavenske hagiografije, da se stave u svoje prave okvire, odnosno da ih se, koliko je to god moguće, da se izmijene. Ja se zahvaljujem na vašoj pozornosti i hvala lijepa. Hvala. Evo, kroz ovu relativno blisku prošlost, tešku prošlost koju mi branitelji u ovom Domovinskom ratu na neki način smo i naslijedili određene stigme, zato ovo mit ili istina svakako je nešto što bismo mi željeli raščistiti i ne dozvoliti da nam drugi pišu povijest. Ne zaboravimo da povijest ipak pišu oni koji su pobjednici i ne zaboravimo da je to ipak naša povijest, bez obzira bila ona loša ili dobra, ona je ipak povijest i iz povijesti se neke stvari uče i nadamo se da će sljedeće generacije na temelju i ovog zadnjeg našeg Domovinskog rata naučiti, a kao što vidimo, profesor dr. Tomislav Sunić je dao jednu retrospektivu događanja koji i dan danas zapravo mi u tako davnim godinama, 60 godina takvih događanja još uvijek osjećamo. Evo, ja bih sada zamolio naše pjevačko društvo iz Novog Zagreba da nam se slože. U međuvremenu ću se zahvaliti predsjednici pjevačkog društva Nasti Lacković i stručnom voditelju Ivanu Kačurovu, što su nas danas počastili. I sada će nam otpjevati Zagreb, grad u srcu nosim. I 11.90. Ako ne bi šumilo, prosite, evo jedna izmjena u problemu. U međuvremenu ću iskoristiti još trenutak dok se pripreme da pozdravim današnje goste na ovoj tribini. Ovdje nam je gospođa Dragica Nikolić, zastupnica u Skupštini, članica Povjerenstva za branitelji, dopredsjednice udruge Udovica grada Zagreba i Zagrebačke županije. Ivanka Bušić, Ministarstvo branitelja, Uprava za branitelje. Martina Zoroje, voditeljica Odsjeka za hrvatske branitelje iz Domovinskog rata i članove njihovih obitelji. Vladimir Šikić, predsjednik koordinacije udruga proisteklih Domovinskog rata. I naš već ovdje predstavljen izbor. Izvolite. Zagreb je
Ajde, Beno. Zahvala našem pjevačkom zboru, baš su nas lijepo raspoložili, hvala im lijepo. Prije nego nastavimo sa tribinom, vama su na početku tribine podijeljene osim ovih programa i određene naše hrvatske zastavice. Nisu to bilo kakve zastavice. Ja mislim da će vam tim zastavicama naš prijatelj Bruno Čavić u par riječi reći kakve su to zastavice. Bruno, izvoli. Hvala. Dakle, stvarno raritet. Te zastavice smo uzeli kad smo išli na put za Lourdes. Bili smo svi, ajmo reći, naoruženi svakom jednom zastavicom, da bismo to prezentirali tamo skupljenom cijelom svijetu koliko nas ima i kako izgledamo. No, dok nismo ih bili upotrijebili sve, a kako mi inače po prirodi vojska ne ostavlja zastavu nigdje i nikada, donijeli smo te zastave natrag. Sad šta je? One su posvećene u međuvremenu, tako da je svaka od ovih zastavica bila u Lourdesu i vratila se natrag u Hrvatsku i nadam se da ćete doma držati bar kao nekakvu relikvijicu. Nama jako puno stalo do njih. Hvala vam. Evo, mi ćemo sada napraviti jednu kratku pauzu. Ne, idemo dalje sa programom. Ne se slaže s tim. Ovako, znači sljedeći govornik je pukovnik Marijan Paljević, profesor filozofije i povijesti. Njegova tema će glasiti Europska sigurnost i nova sigurnosna paradigma, odnos NATO-a, EU-a, uloga ključnih faktora i pozicija Republike Hrvatske. Kada govorimo o pukovniku Marijanu Paljeviću, par riječi o njemu, magistrirao političke znanosti s temom EU i nova sigurnosna paradigma, završio austrijsku časničku i njemačku ratnu školu, hrvatski izaslanik obrane u Republici Njemačkoj 4 godine. Evo, 1.7. biti ćemo godinu dana stari kao 28. članica Europske unije, pa mislim da evo s tog aspekta možemo čuti našeg dragog gosta, pukovnika Marijana Paljevića. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, pozdrav s moje strane. Posebni pozdrav ide svim nazočnim hrvatskim braniteljicama kao dragovoljcu Domovinskog rata, to mi leži na srce, pa ostali nemojte zamjeriti. Ja sam onda neću zamjeriti ni profesor Sulić, zato što kažu NATO je onako 3 stvari, to su anglikanizmi, to su kratice i PowerPoint prezentacije. Dakle, ako me budete špotali, to ćemo kasnije odrešiti. Prigodno uz Dan Europe i 100-godišnjicu Prvog svjetskog rata, ovo moje kratko izlaganje će na neki način kontekstualizirati ovo o čemu je govorio profesor Sunić u europskom kontekstu. Naime, povijest pišu pobjednici, tako kažu, ili jedna druga znamenita definicija povijesti je da je to znanost koja egzaktno govori o događajima koji se nikad nisu dogodili. Upravo iz tog razloga imamo ovako pisanu povijest Europe koja kaže da je glavni remetilački faktor u Europi, da je to Njemačka, što je normalno kao njemački đak neću moći dopustiti i moje teze se zapravo temelji na jednoj suprotnoj postavci. A crtice iz povijesti Europe koje ću koristiti da bih sam malo oslikao, vrijeme ne dopušta jedan širi ekspoze, će pokušati potkrijepiti ove osnovne teze izlaganja, a to je da je temelj stabilnosti kontinenta Srednja Europa, u tom smislu Njemačka, Austrija, i dalje prema nama, jer Hrvatska se definira kao srednja europska i mediteranska zemlja, da je transatlantizam i dalje pretpostavka mira u Europi, a da je taj transatlantizam dugoročno održiv isključivo kroz jačanje europske integracije, zvali mi to Europska unija ili bilo kako drugačije, obzirom da je nužne i neophodne promjene koje su potrebne u sustavu europske obrane moguće napraviti samo u organizaciji s prenosom ili makar djelomičnim prenosom suvereniteta, što NATO nije, zbog toga ne može odgovoriti na ajmo to tako reći, dugoročne izazove sigurnosti u Europi i neposrednom okruženju. Ovo je Europa, onako kako je osmišljen
suvremeni pojam Europe za Karla Velikog, 9. stoljeće, to je srce Europe. Drago mi je, možete vidjeti da je i naša mala Hrvatska ovdje rubni dio te Europe, međutim je dio Europe, pa kao takva je percipirana u jednom velikom projektu obilježavanja 1200 godišnjice stvaranja te prve Europe Karla Velikog, a to je projekt pod patronatom Vijeća Europe, evo sad engleski zvao se Šuleman, Making of Europe, stvaranje Europe, pa su prigodne izložbe tom prilikom priređene u Paderbornu, u Barceloni, Breši, Splitu i čini mi se Yorku. Nakon toga slijedi disolucija, slijedi atomizacija tog prostora Srednje Europe. Ovdje vidite kompleks današnje Njemačke, povremeno su razni oblici državnosti, više ili manje zavisnih kneževina, vojvodstava i tako dalje, premašivali brojku 1000 kroz povijest. Ovo je u vrijeme 30-godišnjeg rata koji je dramatično promijenio europsku političku scenu, a gdje su se uglavnom vodili ti sukobi, mislim da je sasvim očito okruženo crvenom bojom ono nesretno područje koje je pretrpilo glavninu tih ratnih pustošenja. Osim, ajmo to tako reći, perifernih sila koje utječu na taj prostor, postoje i vanjske, izvaneuropske sile. Mislim da se tu može izdvojiti Otomansko carstvo ili danas bi to mogli ovako općenito reći islamski svijet, jednako kao i prostor Rusije kroz povijest različito definiran, opet kažem politički kao carska Rusija, Sovjetska republika, bilo kako, međutim tendencija je prema ovom prostoru Srednje Europe bila više manje uvijek jednaka. Novi pokušaj objedinjavanja nakon Karla bili su napoleonski ratovi koji su po njega samog, a i po Francuze neslavno završili. Ovo je situacija nakon Bečkog kongresa 815. godine i vidimo u biti da se izdvojio takozvani koncert europskih sila koje su brinule za balans i za ravnotežu prilikom Europi. Od toga su dvije, a to je nova zvijezda na europskom nebu Pruska i stara Austrija, bi se mogli svrstati u taj prostor Srednje Europe, dok su tri zapravo više ili manje periferne. Francuska manje, ali u svakom slučaju ovo zeleno Rusija i Velika Britanija su u tom smislu periferne sile koje tendiraju prema ovom prostoru Središnje Europe. Ujedinjenje Njemačka nakon pobjede u Pruskom-francuskom ratu 1871. godine donijela sasvim novu situaciju. To je sad ono iz mog uvoda da je, kako kažem, pobjednici pišu povijest pa se rekli da je uzrok svih nestabilnosti u Europi ujedinjenje Njemačka. Pa je recimo nakon Drugog svjetskog rata su, ili u toku Drugog svjetskog rata su političari, geostratezi, osobito u Americi, Velikoj Britaniji, moram priznati puno manje u Sovjetskom savezu, išli tako daleko da su imali koncepciju da to u Njemačku treba zatrati do te mjere da se stanovništvo sterilizira, da se granice fizički osiguraju, da se ne propušta promet unutra i van dok to sterilizirano stanovništvo ne poumre. A da taj prostor treba kasnije nastaniti nekim drugim stanovništvom. Naravno, to je bilo u jeku rata i onda, kako to obično bilo, u to doba je Hitlerova Njemačka bila jača, pa onda što ste slabiji u stvarnosti, što imate manje moći u stvarnosti, to ste radikalni na riječima. Kasnije, kad je moć hitlerizma išla kraju, onda su ti stavovi puno uvlaženi. Međutim, snažan rast iskorištavanje potencijala koje postoje na tom području nakon ujedinjenja Njemačke se vrlo brzo dovodi do konfrontacija unutar tada europocentrističkog svijeta. Gotovo da nema područja na kojem nije došlo do sukoba interesa između starih etabliranih europskih sila, prije svega Francuske i Velike Britanije i djelomično carske Rusije, kontra ovog srednjoeuropskog prostora. Jedan od njih sam ja ovdje prikazao, to je naime projekt takozvane Bagdadske željeznice.
On ide od Berlina prema Bagdadu, praktički prolazi, ako pogledate, kroz Njemačko carstvo, kroz prijateljsko i savezničko Austro-Ugarsko carstvo, preko anektirane u to doba već Bosne i Hercegovine, kroz Sandžak ulazi na teritorij isto tako savezničkog i prijateljskog Otomanskog carstva. Treba je zaobići dole ovom žutom bojom prikazano Suezki kanal, dakle britansku zonu kontrole kroz Suezki kanal i Crveno more, ići na Bagdad i spustiti se dole do Basre, do naftonosnih polja. Međutim, neko istovremeno na početku 20. stoljeća, kad su u velikoj mjeri realizirani ovi planovi za željeznicu Berlin-Bagdad, jedan mladi, tada prvi lord admiraliteta u Londonu je održao znamenito predavanje o budućem značenju nafte, njegovo ime je Winston Churchill, kasniji premijer britanski rao. Dakle, vrlo brzo se došlo do zaključka da ovaj, kao i sve druge projekte koji su smjerali jačanju ovog prostora, prije svega jačanju Njemačke, treba minirati. Kad pogledate kartu, vrlo je teško odrediti mjesto na kojem biste to mogli minirati. Znači, kompaktno Njemačko carstvo, kompaktno Austro-Ugarsko carstvo, kompaktno Otomansko carstvo, sve saveznici i prijatelji. Imate onda ovu malu točkicu poluzavisne Srbije i relativno još uvijek nestabilizirane prilike u Bosni i Hercegovini. I tu je počeo Prvi svjetski rat 1914. godine. Ako pogledate ovu crvenu liniju, pitanje koje ćemo kasnije još do kraja izlaganja više puta ponavljati, pitanje je percepcije, držite li da ova crvena linija prolazi središtem Europe ili rubom Europe, vrlo bitno pitanje. Više manje je poznato kako je završio Prvi svjetski rat, više manje su poznate odredbe Versajskog mira koje je praktički bio samo uvod u drugo poluvrijeme, u Drugi svjetski rat koji povjesničari vrlo često nazivaju samo drugim poluvremenom istog sukoba. Njemačko pitanje je na ovaj ili onaj način ovdje dakako radikalno negativno, ali je ponovo u prvom planu. Nakon Drugog svjetskog rata vrlo brzo došlo se do ponovne podjele Europe. Ako vidite, ova linija podjele ponovo prolazi praktički kroz isti prostor. A vojni disbalans koji se dogodio u razdoblju ideološkog sukoba dva svjetska bloka vrlo brzo je pokazao da Europljani sami za sebe nisu u stanju zaustaviti prodor sovjetskih oklopnih linova na Atlantik. I zbog toga je osnovan NATO. Ono što je omogućilo osnivanje NATO, koje je, ovo je zgodno, on je prvi glavni tajnik jednom ovako zgodnom izjavom okarakterizirao zbog čega je osnovan NATO. Držati Ruse van, Amerikance unutra i Njemce dolje. To se naravno kasnije promijenilo. No? Ali ono što je omogućilo osnivanje NATO-a i zadržavanje Sovjeta i saveznika na ovim granicama koje su bile prikazane na prethodnom slajdu je zapravo enormna motivacija na američkoj strani. Nije 40. godina, ranih 40. godina 20. stoljeća strateški dokumenti američke nacionalne sigurnosti govorili su otprilike o tome da je na svaki način potrebno spriječiti da prostor Europe i Azije dođe pod kontrolu Americi neprijateljske sile. Zato što se držalo da bi takav razvoj događaja Ameriku, ako ne u drugom, ono svakako u trećem koraku, pretvorio u izolirani otok, odnosno kako oni kažu, otok pod opsadom, što dugoročno nikako nije odgovaralo američkim interesima. Koliko su bili spremni braniti takav stav, koliko im je to bilo značajno, jasno govori da je zapisano da će u očuvanju tog područja neće prestati od ulaska u konflikt, u rat, čak u situacije ograničavanja demokratskih sloboda u samoj Americi. To je naime spasilo Europu, odnosno ovaj, ajmo to tako reći, slobodni dio Europe nakon Drugog svjetskog rata. Ono, međutim, što je dalje ostalo, bez obzira na uključenje Njemačke, na uključenje Amerike je i dalje bio taj ogroman disbalans u snazi konvencionalnog oružja na strani sovjetskog bloka i strani zapadnog bloka.
Da bi se to spriječilo, tada se iskoristila jedina prednost koju je Zapad imao, a to je nuklearno oružje i to je ključ razvoja europske sigurnosne politike do pada Berlinskog zida. Dakle, prve strategije, strateške postavke su govorile otprilike o tome da se neće moći zadržati prodale sovjetskih oklopnih jurišnih snaga i da je potrebno saveznike izvući preko linije Rajne u Francusku, izvršiti ogromnu mobilizaciju pričuve u Americi, transportirati ih u Europu i onda izvršiti masovni taktički nuklearni udar na područje Njemačke koje bi se uništilo i u najvećoj mjeri uništilo okupacijske snage sovjetske i nakon toga prijeći u protunapad. Kako se tehnološki razvijala priča sa naoružanjem, tako su naravno i rakete kao platforme za nošenje tih bojevih glava napredovale, pa su imale sve veći i veći domet. Druga linija je negdje 58. godine premještena otprilike po pola tadašnje zapadne Njemačke, išla nekako linijom od Bremena i rijekom Weser prema dole, prema jugu. A treća je napokon postavljena na granicu između istočne i zapadne Njemačke. Međutim, sve koncepcije su Njemačku promatrale kao veliko bojište. Nakon što su osnovane njemačke demokratske oružane snage pod imenom Bundeswehr 55. godine, kad su prvi njemački generali u sjedištu NATO u Briselu imali prilike vidjeti nuklearne planove za slučaj agresije, oni su bili šokirani. Dakle, da se tako nešto dogodilo, njemačka nacija, njemački narod bi bio izbrisan, a teritorij ozemlje Njemačke bi sljedećih stoljeća i stoljeća bila pustinja. Na svu sreću tako nešto se nije dogodilo, u međuvremenu je, kažem, tehnika napredovala dotle da su i Sovjeti stekli nuklearno naoružanje, u međuvremenu su razvijene transkontinentalne ili interkontinentalne rakete, tako da je vrlo jasno pretpostavka bila da u slučaju bilo kakvog sukoba eskalacija ide toliko brzo da će vrlo brzo na nišama tih raketa se naći i sam Washington i Moskva. Ta zapravo strategija zastrašivanja je spasila Europu od sukoba. Dolazimo do 89. 90. godine do pada Berlinskog zida, do raspada globalske podjele u svijetu, iako je ona najizraženija bila izražena, kažem, upravo u Europi i to u srednjoj Europi. Ono što je ključna karakteristika razdoblja nakon pada Berlinskog zida, to je da Europa, odnosno europski kontinent, više nije u središtu europskih zbivanja. Tome se europske države, osobito one vodeće, polako, ali sigurno prilagođavaju. Stvar je o tome da njihovi partikularni interesi više ne mogu biti imperativ, jer više manje svi skupa, svi zajedno, ova naša zajednica zvana Europska unija, bez da postane zbilja efektivna, bez da postane zbilja maksimalno funkcionirajuća, postane drugorazredna sila u svjetskim razmjerima. Sistem sigurnosti u Europi i sam se prilagođava, praktički nemamo ništa drugo osim NATO-a. Dakle, ovi svi pokušaji formiranja nekakve autonomne europske obrane su pali na pitanju nuklearnog naoružanja. Oni su više manje, s obzirom da se Velika Britanija ovako i onako smatra samo gostom u Europi, više manje, oni su više manje svi zavisili od takozvane osovine Paris-Berlin, odnosno u to vrijeme Bonn. Međutim, nisu mogli profunkcionirati evo, pokušat ću to pojednostavljeno prikazati. Kad bi se došlo do završne od Plevenovog plana ranih 50-ih pa kasnije, Zapadne Europske unije i tako dalje, kad bi se došlo do završne faze razgovora, Francuzi bi postavili ultimativni argument. Mi imamo nuklearno oružje, mi smo nuklearni garant za europski kontinent i prema tome mi polažemo više prava u zapadnoj strukturi. To naravno Njemcima s druge strane nije bilo prihvatljivo, oni su reagirali sasvim logično. Odnosno, Amerikanci su pojednostavljeno govoreći rekli imamo najbolji, najjači, najefikasniji ratni stroj stvoren ikad u svijetu. A njegov hladni pogon je preskup i mi ga moramo upotrebljavati. A Europljani su s druge strane pojednostavljeno opet govoreći rekli ljudi pustite nas malo disat, dosta nam je psihoze, hladnog rata, sače. Nema nijednog mosta, recimo u zapadnoj Njemačkoj, nijednog
preko kanalića, preko odvodnog kanalića, nema ni jednog mosta koji nema znakove na prilazu. Kolika je nosivost ako idete tenkom ili oklopnim vozilom u jednom pravcu, koliko ako idete u oba dva pravca. Znači, to je jedna psihoza za većinu nas ostalih ljudi koji nismo živjeli tamo je praktički neshvatljiva. Da ne govorimo o životu u podijeljenom Berlinu. A ovo su sve pokušaji od Coalition of the Willing, od ne znam, podjele na staru novu Europu, od rata protiv terora i tako dalje, koji više ili manje su popunjavali te rupe u traženju smisla, međutim nisu bili ono što bi moglo nadoknaditi nedostatak strateškog neprijatelja. Osim toga, od tog trenutka kad više nije bilo strateškog neprijatelja, na površinu su izbile dugo potiskivane razlike. Razlike kulturološke prirode, koje je slovački, čini mi se, autor Valašek podijelio na različite strategijske kulture. On je rekao, postoji ta britansko-francuska ekspedicijska strategijska kultura i postoji ova središnja europska strategijska kultura. One se razlikuju u tome koliko rizika je pojedina nacija spremna podnijeti za smrt svojih vojnika negdje na nekoj točci u svijetu, ako matična država nije ugrožena. Po tome se razlikujemo značajno, to je evidentno, to se vidjelo kasnije sad kroz recimo zadnje intervencije u Libiji recimo ili bilo gdje drugdje. Takav stav Europe doveo je do procjepa u sposobnostima unutar NATO-a. Dakle, sve veća i veća razlika između spremnosti i sposobnosti američkih oružanih snaga i europskih saveznika. Dok je kod osnivanja NATO-a 1949. godine Amerika pridonosila otprilike 50% u ukupnim efektivima NATO-a, danas Amerika pridonosi 80%. Više manje se Europa, mogli bi tu reći da se Europa tu malo ponaša cinično, u smislu, pa evo, nećemo se mi gurati u prvi plan, Amerikanci ovako i onako tu pa će nas oni štititi. I tako se to silom prilika kroz ovih zadnjih 20 godina profiliralo da je Amerika uzela tu ulogu udarača ili hard power, a da je Europa preuzela ulogu stabilizatora ili soft power. Nakon što bi američka konjica raščistila situaciju na terenu, onda bi došla Europa, to se obično kaže unutar NATO comprehensive approach, i onda se nekakvim sofisticiranim civilno-vojnim pristupom pokušalo stabilizirati situaciju do nekakve prihvatljive normale. Međutim, činjenica da takav model dugoročno nije održiv. Zašto nije održiv? Pokazat ćemo na sljedećem slajdu, zato jer Amerikanci više nemaju motivaciju za njega. Naime, Amerikanci su vrlo jasno rekli kroz istupe svojih ključnih ljudi u obrambenoj strukturi da 21. stoljeće promatraju kao pacifičko stoljeće. Oni su država, kontinent koji participira na dva oceana sa Atlantika i ne prijeti opasnost, odluči se okrenuti izazovima na Pacifiku. Zapravo zbog financijske krize i SAD štedi. Pitanje je kako preusmjeriti preostala sredstva, naime koji su prioriteti, a oni ih vrlo jasno podređuju. Prioriteti su zaštita nacionalnih interesa. Dakle, djelovanje tamo gdje su ugroženi nacionalni interesi. Ovaj cijeli set sigurnosnih izazova, prijetnji i rizika, kako god hoćete nazvati, koje smo nabrojili od međunarodnog terorizma, by the way, on je vrhunac u svijetu dostigao ne napadom na Twinse u New Yorku, vrhunac po broju izvršenja terorističkih djela, po broju žrtava je bio 1986. godine u svijetu. Ispostavilo se da to nisu prijetnje koje sudbinski mogu ugroziti stabilnost zapadnog svijeta. Ono što sudbinski može ugroziti stabilnost svijeta, to je urušavanje postojećeg poretka i sudbinski ugroziti američke nacionalne interese. Oni su definirani kao sustav međunarodnog prava, slobodna trgovina, ljudska prava, to je cijeli jedan set pravnog pristupa, međutim činjenica je da su ta pravila po kojem više manje funkcioniraju ključne institucije iz svijeta danas formulirane iz naše, ajmo to tako reći, zapadnjačke perspektive, odnosno nakon Drugog svjetskog rata predominantno iz perspektive Washingtona.
Ako netko drugi postavlja pravila igre, ona svakako neće biti na korist nama zapadnjacima, barem ne u tolikoj mjeri. Dakle, gdje je taj svjetski poredak trenutno ugrožen? Gdje su nove sile koje bi ga mogle ugroziti? Vrlo je jasno kažem da one nisu u Europi. Mi više manje dijelimo iste vrijednosti kao i Amerika i odatle ne prijeti opasnost svjetskom poretku. Dr. Keller je to izrazio ovom rečenicom. Postojeći svjetski poredak u mnogim državama ili regijama svijeta ne počiva na apstraktnim normama, autoritetu međunarodnog prava ili UN-a, niti na međunarodnoj gospodarskoj međuovisnosti, već na moći SAD-a, i to u prvom redu vojne moći SAD-a. Dakle, izazova je mnoštvo, resursi su ograničeni i odabire su prioriteti djelovanja. Zbog toga se svi čude zašto je SAD toliko pasivan u trenutnoj ukrajinskoj krizi. Nije u fokusu, nije u prioritetu. A s druge strane, za Europu transatlantizam ostaje nužni preduvjet europske sigurnosti. Amerikanci naime neće pobjeći iz Europe, oni su oslabili svoju fizičku nazočnost u Europi, međutim neće pobjeći. Previše je tu uloženo da bi oni pobjegli, da bi oni napustili Europu u tom smislu. Što se same Europe tiče, također ja sam radio isto tako nekakvu analizu po svakoj pojedinoj ovoj stavci sigurnosnih izazova, slično kao i kod SAD-a, radi se naprosto o prestabilnom društvu, prerazvijenom gospodarski, kulturno, tehnički, tehnološki, znanstveno prerazvijenom području da bi se moglo samo tako poljuljati, recimo zbog partnerističkih napada ili bilo koje druge ove. One djeluju, pogotovo kumulativno mogu značajniju štetu napraviti, međutim ne u bitnome ugroziti sigurnost. Ono što međutim može je financijska kriza, odnosno svi se skupa nadamo da je moglo. Naime, nekakva opća procjena da je ta kriza ipak pala na svoje silaznoj putanji što se Europe tiče. Njemačka kancelarka je to izrazila rečenicom: ako propadne euro, propašće Europska unija. Vrlo jasno izračunala da će takav slijed događaja pobuditi cijeli niz retrogradnih procesa, starih rivaliteta na području Europe koji će dovesti do dezintegrativnih procesa, na kraju krajeva propasti koncepta integracije i unije. Dakle, u vrijeme krize Europljani se više manje bavili sa dva paralelna procesa. Jedan je bio borba sa akutnim uzrocima krize, a drugi je bio pokušaj ili makar naznake načina preoblikovanja buduće strukture Europske unije kako bismo izbjegli sistemske greške da se takva kriza ne ponovi ponovno. E sad, ono što oni igrači koji nisu dovoljno napravili da spriječe krizu ili koji su krivo radili tako da su potakli njezine efekte, ono s čime svakako nisu računali, a to je politička posljedica ove financijske krize u Europi. Naime, politička posljedica je potpuno neočekivana, ispalo da je iz, ajmo reći, petogodišnje krize Njemačka izašla kao apsolutni politički lider Europe. Znači, evo ja mogu to s prve ruke potvrditi, to se ovako u žargonu kolokvijalno u Berlinu u diplomatskom zboru govorilo prije krize, Njemačka bila članica Europske unije, poslije krize Europske unije članica Njemačke. Okvirno bi se to moglo tako prikazati. Jel? Da bismo to prikazali, međutim tražilo se liderstvo Njemačke jer je bilo evidentno, dakle, mehanizmi Europske unije, središnje tijela Europske unije na stranu. Radili se krizni noćni sastanci kod kancelarke na koje bi dolazio tadašnji francuski predsjednik Sarkozy, eventualno još netko ako bi bio pozvan, i tu se više manje dogovarala krizna politika za zaustavljanje poraznih efekata te financijske krize. Poljski ministar vanjskih poslova Sikorski prilikom posjete Berlina je na konferenciji za tisak izjavio: više se bojimo njemačke pasivnosti nego njemačkog liderstva. Kad to kaže jedan Poljak, opterećen svim povijesnim negativnim iskustvom njemačko-poljskih odnosa, onda je jasno, onda je bilo dogorjelo do lokata, ako ne i preko toga. Ja. Druga stvar je ukrajinska kriza. Za razliku od krize na području
i ratova lokalnih koje su nastale raspadom bivše Jugoslavije, ukrajinska kriza ima potencijal šireg sukoba. Ona je bio mali izolirani sukob iz naše perspektive, iz pijeteta prema žrtvama koje su nastale zbog tog divljanja. To naravno ne izgleda tako, međutim iz globalne perspektive to je bio mali, više manje kontrolirani sukob. Ukrajinska kriza u sebi nosi jedan puno destruktivni potencijal. Putin je zapravo Zapadu uputio jedno ovako poziv na geopolitičku konfrontaciju. Činjenica da je odgovor izostao. On je izostao od strane Europske unije, on je izostao od strane SAD-a. Zapravo Europska unija mu prijeti da ćemo oduzeti domaćinstvo svjetskog nogometnog prvenstva, kažu u novinama. To je sad se stresao jedan od te prijetnje. Ja? Ono što je ponovo politički efekt ukrajinske krize, opet kažem, iznenađujuće za većinu aktera, to je da je i opet Njemačka izašla kao ključni politički igrač. Naime, za razliku od tradicionalnih sila u Europi, to su Velika Britanija i Francuska, koje su se u ovoj krizi pokazale kao apsolutno drugorazredni igrači, Njemačka je pozivana, dakle, od cijelog ovog niza zemalja koje se najedanput protrnule, jer smo se mi Evropljani uljuljkali, mirna je situacija, nema rata više, nema opasnosti. Čim se spomenula ruska vojna intervencija, dakle, iz kontakta s kolegama iz ovog našeg vojnog svijeta mogu vam reći da je, blago rečeno, panika zavladala. Kog se zove pomoć, traži se ponovno njemačko liderstvo. Iz masa situacija, a prije svega zbog toga što jedino Njemačka ima taj medijatorski potencijal prema Rusiji. On je prije svega oslonjen na ovo nuklearno pitanje koje smo spominjali i na energetsko pitanje. Nuklearno pitanje u smislu, ako je Rusija u bilo kojem smislu strategijski neprijatelj, protivnik Europe, onda Njemačka ostaje drugorazredna politička sila, jer nema nuklearni odgovor. Njemačka nije po mirovnim ugovorima nakon Drugog svjetskog rata nuklearna sila i ne smije biti. Nema nuklearno naoružanje. U trenutku kad Rusi prijete nuklearnim naoružanjem, u Europi je Njemačka drugorazredna sila. Ako pak Rusija prestane biti strategijski neprijatelj i postane strategijski partner Europskoj uniji, onda to postaje njemačka prednost. Onda Njemačka više nema minus, nego ima plus, jer se nalazi u srednjoj Europi, jer je u tom smislu ključna poveznica između tradicionalne zapadne Europe i nove Europe, odnosno istočne Europe. Kancelarka Merkel je na početku svog drugog mandata 2009. godine u rujnu definirala Saveznu Republiku Njemačku ne više kao zapadnu europsku, nego kao srednja europsku državu. Transatlantizam se dalje pretpostavlja. Međutim, ono što sam u uvodu rekao, reforma europske obrane, a to je da smo mi smanjili izdvajanja, nacionalna izdvajanja za obranu od deklariranih 2% od do negdje čak ispod 1%. Nije tu ni Hrvatska puno bolje, da se razumijemo, više nas neće niko, jel? Mogu, hvala. Ko što nas ni prije nije htio, jel? Pa onda to skupo platimo. Da bi se to prevladalo, potrebno je napraviti europski pilon tog transatlantskog sigurnosnog sustava, a on je moguće ga napraviti samo po mom sudu u okviru Europske unije. Vidim da me već upozoravaju da sam malo prekardašio, još samo zaključna napomena. Što se Hrvatske tiče, ja bih rekao da uvijek kad je Srednja Europa bila stabilna, kad je bila prosperitetna, kad je bila sigurna, za Hrvatsku je bilo dobro. Uvijek kad taj prostor Srednje Europe nije bio stabiliziran, bio je izložen utjecajima perifernih sila, danas je bilo jako ruše. Danas smo jako dobro pozicionirani, članica smo Europske unije, imamo odlične odnose s Njemačkom, barem na ovom sigurnosno obrambenom području, imamo povijesne veze s Austrijom i Mađarskom, jako dobro radimo s Poljskom, a preko toga smo povezani i sa Višegradskom skupinom i vjerojatno ta neka budući motor, ajmo reći, nastavka europskih integracija će ići preko starog Weimarskog trokuta, odnosno osovine Pariz, Berlin, Varšava. Eto,
uz naravno odlično razvijanje veze sa globalnom silom SAD-a. U tom smislu završio bih citatom prvog kancelara Savezne Republike Njemačke Konrada Adenauera. Ja se zahvaljujem na pažnji. Hvala lijepo pukovniku Marijanu Baljeviću. Ovim predavanjem ćemo završiti ovaj prvi dio tribine.